Pita Perina Punica svoju kćer jesu li Pero i kum sretno stigli na skijanje. Nismo se čuli, ali mi je napisao poruku da su stigli do hladnih predjela. Pretpostavljam da već uživaju u snijegu. Ha, kćeri, kako si ti naivna. Nisu ti oni snijega još niti okusili. Kakvih hladnih predjela. Ja bih prije rekla da su zapeli negdje oko švedskog stola, ispred hladnih predjela. Mama, o čemu ti plašiš me, li ti dobro? Da, da, oni su ti kod hladnih predjela, kratkosilazni i dužine, razno raznih narezaka, a ne predjela, dugouzlazni i dužine, zimskih krajolika. Vjeruj ti meni, znam ja Peru dobro, ta nismo od jučer. Da, da, vidim da ti dobro idu i naglasci, mama.